Hoćemo sada doći sindikati i reći vam da ste vi zapravo samo predložili jedno, a ovo nominalno rekli da ćete riješiti, kako biste kupili vrijeme i kako to zapravo ne biste riješili, nego možda ostavili u amanet nekom drugom da riješava sindikat. Mi ćemo biti ponovno za ovu poziciju. Ali onda barem imate neki vremenski okvir, mislim, kad se planira, planira se unutar nekog vremenskog okvira. Mi ćemo to nastojati riješiti što prije. Kvaliteta, moj ponudar u tome da kažem, evo, pomozite nam, uključite se da to riješimo. Još samo jedno pitanje, znate da svi premijeri koji su povisavali plaće u predizbornoj godini su pravo dobivali izbor? E, vidite, taj dio nisam to. Znači da dobro udjelimo, smjer dobro. Kao, mi što sam govorio na prethodno pitanje. Gledajte, mi smo u izbornoj godini od subote. Ali to točno prije čeo godine mandata došlo kraj. Ali to sve je tako onda. Tako dijeliti novac i kupovati glasove. Vidite vi što znači konzistentnost. Da sam ja sada kao premijer prvi put izašao sa 6%, da je kao za razliku od mojih prethodnika prije bila nula. Onda bi to bilo oportunističko, šta ste htjeli reći, kupovanje birača i naklonosti. Smo bili u recesiji, sad smo u gospodarstvenom plusu. Meni je drago da se vi pretvarate u analitiča i nekih drugih koji su smanjivali apsolutno sve i ostavili dugove s kojima se mi sada moramo bar dugove. Ne dugo samo pratimo, gospod Nadišo, vi dobro znate i znam kako je stanje se ostavljali svi bivši premijeri u zemlju i kako vi trenutno ostavljate stanje u zemlji. Mi ćemo ostaviti to, ja se nadam, ako dobijemo povjerenje, možda našem drugom mandatu. I tako, znači, cilj je da konsolidiramo financije, da imam zdravi rast, da imam veću zaposlenost, manju nezaposlenost, da imam kreditni investicijski rating, da bolje apsorbiramo fondove i da pritom povećamo plaću u skladu s mogućnostima. Zato vam i kažem, današnje izvješće koje je cjelovito, koje čini mi se na web stranicama vlade, ja bih rekao da je solidan izvor saznanja javnosti, pa i medijima, koji o tome nešto mogu možda reći, šire od površnog naslova koji su bitni, ili 6% i da će biti štrajka ili ne, je cjelovita informacija o postignućima u ovoj godini, ali se osjeća ono što smo napravili posljednje 3 godine. Mi to radimo jer želimo, kao što sam u završnom riječi rekao, raditi na boljem, kvalitetnom životu naših sugrađana. Mi smo za to izabrani, zato se bavimo općim poslovima, da bi ljudima bilo bolje, a ne da bi bilo gore. Ja mogu s ponosom reći da na sve ovo što smo postigli do sada mogu gledati kao korak naprijed. Ne da je proces završen, da je sve idealno, ali sigurno nismo napravili ništa u jednom sektoru da smo gori nego što je bilo kad smo preuzeli odgovornost. To je bit. I to je bila poruka današnjeg izvješća i današnje rasprave. U tom tomu sam uvodio.